Unatoč lošem vremenu, Dubrovčani su na festi svojem nebeskom zaštitniku, Svetom Vlahu. Najvažniji je to dan u crkvenom i svjetovnom životu grada pod Srđem još od davne 972. godine. Danas su se po običaju čuli plotuni dubrovačkih trombunjera. Tradicionalna procesija sa svećevim relikvijama obišla je gradske ulice. Što se sada na Stradunu događa, pitamo Vedrana Benića. Pa eto, sada na Stradunu pomalo se zaključuju današnje svečanosti, baš danas na blagdan Svetoga Vlaha. Preostaje još večeras u crkvi Mare Braće da Dubrovački simfonijski orkestar održi koncert pod nazivom Sveti Vlaho i Dubrovnik u riječi i glazbi dubrovačkih umjetnika. Prije otprilike dva sata, evo, čujete i crkvena zvona, prije otprilike dva sata održana ovdje i tradicionalna dubrovačka tombola. A dio te tradicije je i gađanje jajima i narančama tabeluna od tombule. Dakle, 1040 godina Dubrovnik slavi svoga parca Svetoga Vlaha i u tih dugih 1040 godina i taj običaj kao i mnogi drugi običaji uključuju se u onu raznorosnu čipku onoga što se zove Sveti Vlaho i Dubrovnik i što se zove Festa Svetoga Vlaha. Nešto više o današnjoj festi, uopće o festi, u narednom prilogu. U obilježavanju blagdana Svetoga Vlaha sve je u znaku tradicije, o čemu svjedoče brojne, stare, već požutjele fotografije, pa i ovaj filmski zapis iz 1930. godine, najstarije do sada poznate pokretne slike o blagdanu dubrovačkog zaštitnika. O pripremi i odvijanju feste brigu vode festanjuli, koji se svake godine izabiru iz redova dubrovačkih pomoraca i obrtnika. Najveća briga ovogodišnjim festanjulima bile su vremenske neprilike. Sve u svemu je ispalo dobro, iako bi bilo puno bolje i puno ljepše da je bilo lijepo, da je bilo sunčano, bilo bi prvenstveno puno više ljudi, sigurno. Evo, s kime sam god pričao, svi su zadovoljni, usprkos s ovim vremenskim teškoćama, ljudi su sretni, zadovoljni i sve se obavilo što se trebalo obaviti. Razumljivo je, jer je u tisućljetnoj tradiciji feste Svetoga Vlaha i do sada bilo kiše na svećev blagdan. Bez obzira na vremenske prilike ili neprilike, svjedoči i ovaj zapis iz 1990. godine, biti festanjo posebna je čast i za pojedince i za cijele obitelji. Da sam ja bio festanjo, onda je, to je bilo 32. Moj pokojni otac je bio jubilarni festanjo od 50 godina. A ja sam isto tako doće ko biti 50-godišnji festanju. Pa vidite, od ciroga svijeta Dubrovčani, gdje se nađu slavu Svetoga Vlaha. I dubrovački trombunjeri također su nezaobilazan dio feste Svetoga Vlaha. Ove godine trombunjeri su među dobitnicima godišnje nagrade grada Dubrovnika. Biti trombunjer tradicija je koja se u mnogim obiteljima prenosi s naraštaja na naraštaj. O tome svjedoči i ovaj trombunjer, šire poznatiji kao stručnjak za odnose s javnošću. Sa 13 godina sam prvi put išao s džedom. Dakle, džed je bio trombunjer, ja sam išao za njim i nosio trombun i onda poslije rata sam krenuo pucati, a redovito ovih zadnjih 10-12 godina dolazim iz Zagreba i pucam. Što god da je, ne znam, nevrijeme, najgore doba, snijeg, ovo što je ove godine, ja rezerviram kartu, uzmem dva slobodna dana, idem na Svetog Vlaha. I kada se sve to zbroji, i tisućetna tradicija i živa prisutnost Svetoga Vlaha među današnjim Dubrovčanima, nije čudno da je festa postala dijelom svjetske nematerijalne baštine. Sve nazočnost, odnosno sve prisutnost našega dragoga sveca i zaštitnika, u, kako ga u Dubrovniku zovemo parca, utkala se u sve pore života i oblikovala od vjerskoga, političkoga, kulturnoga, društvenoga, ali i narodnoga života. I zapravo utemeljila je u rasponu, milenijskom rasponu, cijeli kulturni prostor grada i njegove okolice. Moram kazati da sam i osobno jako ponosna jer sam u ime konzervatorskog odjela u Dubrovniku, odnosno Ministarstva kulture, radila na zahtjevnim kriterijima oko upisa te feste. I tako je od 2009. onim proglasom u Abu Dhabiju i naša festa postala zaštićeno dobro nematerijalne kulturne baštine.
Eto, iznimna nam je čast da u emisiji Hrvatska uživo možemo večeras na najveći dubrovački blagdan pozdraviti i dubrovačkog biskupa monsignora Matu Uzinića. Rekli ste jutros u propovjedi, tu ste godinu dana, rekli ste još uvijek me zovu onaj naš novi biskup. Da, još se zovu, a ja želim i svojim djelovanjem pokazati da sam već tu na neki način stari. Kako vam je ovogodišnja festa izgledala, osim ovoga gruboga vremena koje je bilo, ali zapravo odigralo se sve što se trebalo najvažnije odigrati? Ja mislim da ona imala onu dimenziju koju jedna festa Svetog Vlaha treba imati, a to je dimenziju vjere, dimenziju pobožnosti, pa čak i ova kiša, po mom mišljenju, ima jednu poruku. Evo, mislili smo svi neće biti procesije, a procesija se usprkos kiši održala, kao da je Sveti Vlaho napravio svoje famozno čudo od čudesa i na ovaj način, ali to ima jednu poruku. Poruka je, može i danas biti čuda, ali da bi bilo čudo trebate mi vi. Ne samo on, nego mi i on. Naša volja da odolimo kiši i njegova milost da je ta kiša bila manja nego li smo se mi bojali, omogućila da se festa odvila onako kako se treba odviti. Eto, Dubrovčani onako, kad dođe neki novi čovjek, pa onda malo proučavaju. Vi ste pobrali na neki način simpatije vašim ponašanjem, vidio vas na vaterpolskim utakmicama, u šetnji gradom. Kako mislite da su ovi Dubrovčani primili? Vi kažete da su dobro, ja vjerujem da su dobro. Znate, kad se nekome govori da je dobar, onda on može pomisliti da mu se i laska. Tako da nisam baš, teško mi je to suditi. Meni je lijepo u Dubrovniku, osjećam se lijepo, imam dosta dobru komunikaciju s ljudima i to je zapravo važno. Ja nisam ništa osobito napravio, to sam što jesam i to pokušavam na svaki način i kroz mise i kroz svoj hod po gradu pokazati i to je to. Kaže se, to je onaj biskup koji je i na Facebooku i koji ima svoj blog. Što mislite o takvom načinu komuniciranja s ljudima? Pa važno je komunicirati sad na koje će se načine. S nekim se ne može komunicirati nego na taj način. S ljudima koji su daleko, koji možda imaju nekakve svoje strahove pa nisu spremni na osoban kontakt. Vjerujem da i taj način komunikacije je dobar. Iako je puno bolji osobni način komunikacije, osobni razgovor, i to nikad ne smije taj način komunikacije zamijeniti naš osobni govor i naš osobni razgovor s drugim ljudima, naše druženje s drugim ljudima na jednoj fizičkoj, osobnoj razini. Međutim, ima jedna dimenzija tog svijeta koja je bitna, a to je evangelizacijska dimenzija. Ako ja gledam u taj svijet kao nešto loše i od njega se udaljim, od njega pomognem, tko će evangelizirati taj svijet, kako onda doprijeti do tih ljudi? Ja smatram da je to, uz sve poteškoće i probleme koje ima taj svijet, inače svijet medija, to svijet kojeg nam Bog dariva, da bi mogli kroz taj svijet činiti dobro. Evo, danas ste u propovjedi rekli i nešto i o gradu u kojem ima sve manje stanovnika, to najbolje znaju svećenici kada idu u Blagoslivlja kuće o Božiću. Vi ste učinili najavu jedne geste da ćete se vratiti u grad iz Gospinog polja, iz Biskupskog dvora u Biskupsku palaču koja se obnavlja već dugo, dugo godina. To je moj povratak koji će biti ne znam kad, jer se treba prije palača urediti, je simboličan na dva načina. Prvi način je taj što svojim povratkom u grad želim poručiti drugima da je moguće živjeti u gradu. A drugi je taj što se odlazak biskupa iz grada povezao s tim, evo, biskup je napustio grad, sad je njegova palača predviđena za muzej. Evo, ja želim da reći da moja palača, biskupova kuća, neće biti muzej, nego da će biti mjesto života i za biskupa i za sve ljude koji imaju potrebu nešto od biskupije imati, jer će to biti ordinarijat, biskupijski uredi, ali i na taj način poručujem i ljudima ovog grada, nemojmo pretvoriti Dubrovnik u muzej, jer ako on postane muzej, prestaće biti Dubrovnik. Grad ne čine zidine, miri, iako i oni čine. Grad čine prije svega njegovi ljudi. Ako ne bude ljudi,
neće biti grada. Ostalo ne bi se ni ovaj običaj Svetoga Vlaha održao da u gradu nisu živjeli ljudi, da je to muzejski svetac. Sve to isprepleteno. Evo, mi kažemo živio Sveti Vlaho jer ne samo vjerujemo da on živio prije 1300 godina, nego mi vjerujemo da on živi u ovom gradu, da je on dionik njegove prošlosti, ali da je on stanovnik i u sadašnjosti i da će uz grad ostati i u budućnosti. Zato kažemo živio. On nije nešto prošlo, nešto mrtvo. On je živa osoba koja živi u ovom gradu i s ovim gradom. Eto, hvala vam lijepo na ovom razgovoru. I još samo najavimo da festa Svetoga Vlaha po tradiciji završava u nedjelju nakon blagdana. Dakle, ove nedjelje na Gorici Svetoga Vlaha zaključuje se ovogodišnja 1040. festa Svetoga Vlaha u Dubrovniku. Hvala vama.